Čestitam pripadnicima policije Republike Srbije i Republike Srpske, svim ljudima uključenim u organizaciju ove vježbe, posebno ministrima unutrašnjih poslova i svim ljudima i njihovim saradnicima. Mislim da ovo je bila jedna uspješna vježba koja je pokazala zajedništvo, usmjerenost ka cilju, sposobnost da se izbori protiv zla koji gotovo pokriva čitav svijet. I sigurno narod koji ovo gleda i mora da zna da i Republika Srpska i Srbija imaju osposobljene strukture spremne da uzvrate bilo kakav udarac našem poretku. A naša zajednička akcija je pokazala da ne može da bude ni granica, jer ni terorizam nema granica. A posebno nam je čast i zadovoljstvo što smo imali priliku danas ovdje da posmatramo sposobnosti policije Republike Srbije u nastojanju da očuva i odbrani teritorijalni integritet Srbije i naravno ljudska dobra i materijalna sredstva. Čestitam svim učesnicima vježbe. Ovo je bilo zaista dobro, odlično i nadam se da ćemo u budućnosti imati još prilika da usavršavamo naše sposobnosti. Zahvaljujem se gospodinu predsjedniku Nikoliću što je danas ovdje na ovaj način dao značaj i podršku ovoj vježbi vladi Srbije na čelu sa gospodinom Vučićem i naravno vladi Republike Srpske na čelu sa gospodinom Cvijanović, što su obezbedili sredstva i resurse da se ovo održi. Hvala svima.